Nie mam broju, to jest ten problem. Rankice, zašto su došli jutro s ovdje na ovaj ulaz u KBC Osim? Došla sam podržati sve ljude koji ulaze trenutno u bolnicu, a na njih se vrši pritisak i vrši se pritisak na slobodu savjesti. Svako ima ustavno pravo raditi, a s nekim ljudima se očito ucjenom pokušava nametnuti nešto da bi učinili ono što je protiv njihove savjesti. Došao sam ovdje kako bi se uvjerio da li se obavlja testiranje koje je najavljeno za danas i na neki način kako je ishod istoga. Prije svega moram pohvaliti vodstvo i ravnatelja, obzirom da sam još jučer napravio testiranje svojih zaposlenika. Ako se ne varam, 322 su testirana, a od tih 322 asimptomatična, 6 su pokazane pozitivno, što je još jedna potvrda da je trebalo testirati, da treba testirati i da na neki način postoje i oni koji se ne vide, koji nemaju simptome, a lako prenose zarazu. Recite mi, s obzirom da ste pomoćnik za financije, hoće li biti šta riječi o tome? Pa sigurno uvijek se ta tema otvori, barem malo, ali i u ovom trenutku ovo je primarno i ono što se mogu uvjeriti da je odrađen jako dobar posao. Evo, jeste li možda izračunali koliko će porezne obveznike koštati testiranje? Trenutačno sada zbrajamo koliko uopće testova će biti ovih dana u našem sustavu i na taj način kad dobijemo točne brojke, mi ćemo moći znati otprilike koliko bi to koštalo sve zajedno. Hvala. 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 Možete nam malo sada objasniti ovaj jutrošnji ulazak djelatnika KBC-a u bolnicu? Kakav je sada uopće princip? Svi voditelji odjela provjeravaju svoje radnike, ili tako? Nema provjera na samom ulazu što se tiče potvrda? Što se tiče samo ulaza u KBC Osijek, nama se ništa ne mijenja. Djelatnici imaju poseban ulaz koji je pokriven termovizijskom kamerom, znači dalje imamo obvezu mjerenja temperature kod dolaska na posao. A što se tiče ove provjere potvrda, COVID potvrda ili potvrda od nadležnog liječnika, to je sve prikupljeno tijekom prošlog tjedna na klinikama. Mi imamo registratore sa svim potvrdama, znamo ko ima imunost, ko dostaje potvrdu, ko nema, ko treba ići na testiranje. Jučer, tijekom dana, smo obavili 322 testiranja. Tijekom jučerašnjeg dana su voditelji ustrojstvenih jedinica dobili na mailove sve rezultate. Naravno, da ovih 6 pozitivnih, oni su obavješteni i stavljeni su u kućnu izolaciju. Ovom prilikom bih rekao da mi je drago što je većina djelatnika pokazala discipliniranost, odgovornost i timski rad. S obzirom na najave da će se uvoditi potvrde, mi zadnjih 3 tjedna stalno ažuriramo podatke, tako da su ažurirani podaci i sa onim djelatnicima koji su cijepljeni ili kod svog liječnika ili na punktovima. Naravno, ima ovih koji su na dugotrajnom bolovanju, koji ne dolaze na posao. Naravno, oni nisu među tih 322. Je li bilo odbijanja testiranja? Što s njima? Koliko ja znam, ne. Koliko ja znam, ne. Bar me nisu tako izvijestili. Testiranje je sljedeće u srijedu, ali? Sljedeće u srijedu, naravno. Zaposlenici koji dežuraju vikendom morat će se još jednom testirati pred vikend. Znači 3 puta. Evo, od svih skupina zaposlenika, tko je nekako najbolje procijepljen? Molim? Tko je nekako najbolje od svih skupina zaposlenika procijepljen? Pa, jučer ste vidjeli podatke. Najveći postotak imaju naši nezdravstveni djelatnici, potom slijede liječnici sa 87%. Naravno, kad izuzmemo, mi imamo 1300 medicinskih sestara i tehničara, kad izuzmemo one koji su na dugotrajnom bolovanju zbog porodiljnog ili neke bolesti, taj postotak je još bolji za medicinske sestre.
Kako komentirate to što se uspjela nekako naći sredina? Ti djelatnici i dalje odbijaju se cijepiti, međutim kažu poštovat ćemo sve, testirat ćemo se uredno dva puta tjedno, ispoštovat ćemo sve odluke, zakone, međutim evo ne želimo se cijepiti. Je, mi to poštujemo, omogućavamo im testiranje, to je njihova odluka, nikog nećemo siliti na cijepljenje. Naravno, i ova odluka stožera Ministarstva zdravstva je privremenog karaktera i to ćemo primjenjivati dok god traje opasnost od ovog četvrtog vala.